Po 8.000 maraka za izradu projektne dokumentacije izdvojit će potpisnici sporazuma. Kako je rečeno, radi se o poboljšanju stanja postojeće vodovodne mreže u Kotorskom kako bi se na istu mogli priključiti i mještani naselja Trnovo 1 i 2. Nakon ove prve faze izrade projektne dokumentacije bit će poznato koliko je sredstava potrebno uložiti da bi se ovaj problem vodosnadbijevanja u potpunosti riješio. Sljedeća faza podrazumijeva da bi mještani Kotorskog trebali da dobiju sa ovom tehničkom dokumentacijom i prijedlogom kako urediti vodovod, veći kapacitet i dotok vode, da ne budu postojeći mještani ugroženi, a da ljudi u Trnovi 1 i Trnovi 2 koji danas nemaju vodu trebaju da dobiju normalno snadbijevanje. Mi smo danas izrazili spremnost da nakon izrade projektne dokumentacije, nakon dobitka svih parametara za nastavak projekta, izrazili smo spremnost, dakle, grad Oboj i Fond za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost da finansiramo i da kažem konačno rješenje, odnosno da finansiramo i ovaj infrastrukturni dio kako bi u najbržem mogućem vremenu građani Kotorskog i građani Trnova 1 i Trnova 2 imali vodu. Ovim projektom dugoročno će biti riješen problem snabdijevanja vodom više od 800 domaćinstava u ovom mjestu s obzirom na to da je postojeći bunar star 4 decenije. Novi bunar omogućio bi proširenje vodovodne mreže za još oko 400 priključaka. Među njima su i mještani Trnove 1 i 2 koji imaju problema sa vodosnabdijevanjem. Bunar koji je sad u upotrebi je dosta star, kažem preko 40 godina, nama treba novi bunar da bi mi osigurali dovoljno pitke vode da bi mogli proširiti tu mrežu na ostale i komšije i tako dalje. I mi smo u procesu i napravili smo određene projekte i tako dalje, da ne samo da naše komšije koji su izbjeglice ili doseljenici, da imaju, nego smo mi napravili projekat i za Johovac, i za Bukovac, jedan dio Bukovca, i za Šešlje i tako dalje. Izradom ove projektne dokumentacije i poboljšanja snabdjevanja vodovoda u Kotorskom, otvorile bi se mogućnosti za priključak i samih nas kao zainteresovane strane naselje Trnovo 1 i 2, čime bi se priključilo 100 domaćinstava na postojeći vodovod i omogućilo nesmetano snabdjevanje pitkom vodom. Mi za sad smo oslonjeni na neke priručne naše bunareve, oni ne posjeduju pitku vodu, a pitku vodu praktično kupujemo ili nosimo od komšija sa njihovog vodovoda. Izrada projektne dokumentacije bi trebala biti završena za 20 dana. Sporazum je potpisan uz koordinaciju Kancelarije OEBS-a u Bosni i Hercegovini.